Evo, prvi put te vidim da radiš nešto. Nemoj se. Da. Ja stalno radim. Ja sam rođeni radnik. Evo, vidiš da neće. Već se gleda u sjekiru. Moram mijenjati sjekiru. Vidite kako ovo je interesantno drvo. Ovo je nekakva ta crna vrba. Ona ima crvena je unutra. Ova je već bolja sjekira. Aha. Aha. Uspio si. To je nešto tvrdo. Uspio si. Uspio sam, to je kao ono, jel? Ovo dječje. Ali nisi pljunuo u šak. Pogledaj ti koji je to panj, ej. A to je drvo od početka svijeta, ej. Od početka svijeta. Oho! Ja. Šta je snaga? Šta je snaga, moj brajko? Si došao sam ili? Sale i mali Marko.